Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku Blic vijesti Libertas televizije. U protekla 24 sata u Republici Hrvatskoj zabilježeno je 3164 nova slučaja zaraze koronavirusom. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji taj brojka 39. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj ukupno je 17814. Među njima su 1944 pacijenta na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 204 pacijenta. Preminulo je 49 osoba, u samoizolaciji je trenutno 39389 ljudi. Za 13 od 39 novozaraženih u Dubrovačko-neretvanskoj županiji utvrđena je epidemiološka veza. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirane su 54 osobe, 10 bolesnika zahtjeva intenzivnu skrb, 2 bolesnika su na respiratoru, neinvazivna ventilacija, 7 je na invazivnoj ventilaciji, a 1 osoba je na kisiku. Izlječeno je 12 osoba, a u samoizolaciji je 755 ljudi. Ministar zdravstva Vili Beroš pozitivan je na koronavirus. Blagi su mu simptomi i dobrog i općeg stanja, pa svoje obaveze nastavlja izvršavati iz izolacije, navodi se u priopćenju Ministarstva zdravstva. No za pozitivan rezultat testa na koronu, premijer vlade doznao je na sastanku. Evo prije zaključenja otvorenog dijela sjednice vlade, dok smo mi ovdje raspravljali, dobili smo informaciju da je Vili Beroš, ministar zdravstva, pozitivan na COVID-19, a koliko vidim u medijima da se dobro osjeća. Je li točno to, gospodine Dulibić? Je, on me sinoć me zvao, imao je temperaturu pa se testirao i jutro se je pozitivan, došao je nalaz, ali dobro se osjeća i nema problema za sve. Dobro, evo i tu smo sada činjenicu saznali. To je koliko ja vidim, 1, 2, 3, 4... Peti ministar koji je dobio COVID. Dobro. Zaključujemo sjednicu vlade. Hvala vam lijepa. Pripremljene su opcije uvođenja dodatnih epidemioloških mjera ako broj zaraženih u Lijepoj našoj i dalje nastavi rasti. Rekao je to na sjednici vlade ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Te bi mjere uključivale ograničavanje rada ugostiteljskih objekata, dodatno ograničenje javnih okupljanja, ali i štošta drugo. Pitali smo vas što mislite o svemu tome. Te mislim da su trenutno općenito radnici pod velikim strahom, naspram poslodavaca, iako imaju određene simptome, ne žele to pokazati, jer u tome slučaju poslodavac kao takav mogao bi im dati otkaz. Ali opet napominjem, mislim da je to iz čistog straha, ničeg drugog. Gradski vijećnici Mosta Dolores Lujić i Maro Kristić iznijeli su amandmane na državni proračun. Smatraju kako bi se Dubrovniku trebalo uzvratiti za sve silne godine izdašnog punjenja državnog proračuna. Samim uvidom u prijedlog proračuna za sljedeću godinu vidi se da se veliki broj projekata različitih lokalnih zajednica financira iz državnog proračuna. Činjenica da je grad Dubrovnik na ime turističkih rezultata godinama punio proračun Republike Hrvatske govori u prilog da bi Republika Hrvatska sada trebala vratiti gradu Dubrovniku. U Hrvatskoj će od 1. srpnja biti zabranjena prodaja jednokratne plastike. Tako je određeno novim zakonom o gospodarenjem otpada koji će biti tek donesen, a sve je u skladu s europskim direktivama. To će se ticati svih nas i na lokalnoj razini. Za proizvodnju tih proizvoda upotrebljavaju se najlošije vrste plastike koje nisu pogodne za kasnije recikliranje, odnosno ponovnu uporabu. Takve vrste plastike predstavljaju veliku prijetnju okolišu, pogotovo moru, gdje nažalost završavaju u prehrambenom lancu. Na raspolaganju imamo dovoljno alternativnih ekološki prihvatljivih materijala pogodnih za recikliranje i ponovu upotrebu, pa izostanak ovih proizvoda od plastike ne bi trebao predstavljati nikakav problem. Prvi medijski nastup nakon imenovanja riječkim biskupom koadjutorom monsignor Mate Uzinić imat će u našoj današnjoj emisiji na dnevnoj bazi. Tko će biti novi dubrovački biskup, zna li se? Kako uopće izgleda taj proces? Što biskupi predstoju u sljedećem razdoblju, a što osobno ocu biskupu Uziniću? Te kako tumači privrženost dubrovačkih vjernika i je li ona obostrana? Ali i je li mu teško otići nakon 10 godina u Dubrovniku, kao što je bilo teško otići iz Splita u Dubrovnik? O svemu tome više od 16.30. Dakle, je li bilo sada teže nego li prošli put? Pa ja mislim da da. Ne zato što sam ja više možda navezan na ovu službu bio nego na onu prošlu, nego onu sam prošlu obavljao na način da sam mislio da će to biti
određeni broj godina i nakon toga ja to više neću biti. Moj dolazak u Dubrovnik je bio doista na način da sam to prihvatio za cijeli život. I u tom smislu je doista ovo puno teže. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vrijeme, a moguće ponovno i blaga bura. Vremenska prognoza. Danas je bilo uglavnom sunčano, samo ponegdje s malom i umjerenom naoblakom. U noći će na sjevernom Jadranu zapuhati bura. Najviša dnevna temperatura zraka danas je išla do 21 koliko je mjerio Gruž. Temperatura mora je 19. Lapadi, Župa Dubrovačka 18, Gruž 21, Mokošica, Gruda i Cavtat 16, Gorica 17 Celzijevih stupnjeva. Korčula i Lastovo 17, Vela Luka 18, Mljet 15, Ploče 14, Vidi Metković 16 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti umjereno i pretežno oblačno, povremena kiša uglavnom u unutrašnjosti te na dijelu sjevernog Jadrana i to glavninom u noći i prijepodne. U višem gorju mogući su susnježica i snijeg, vjetar slab i umjeren sjeveroistočni, na udare ponegdje jak, ponajprije u gorju. Na Jadranu umjerena i jaka bura, na udare olujna, a na sjeveru i orkanska. Temperature zraka jutarnje između 7 i 13, a dnevne između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Na kraju smo Blic vijesti Libertas televizije. Hvala vam na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite i dalje uz naš program. Ne propustite naše središnje vijesti, jer u njima o svim ovim temama možete doznati nešto više. Pratite nas i na društvenim mrežama, te čitajte naš Libero portal i Glas grada. Želimo vam ugodan nastavak ovoga dana.